kao pripadnik naroda koji je najduže patio svih mogućih predrasuda, da možemo, čitavo veće možemo nabrajati sve moguće predrasude koje postoje o nama, sve ću probati staviti u dva mala vica. I obično prvi krenem s nekom šalom. Znate onu staru, za sve su krivi biciklisti i Židovi. Čak i Židovi ovdje pomisle, a zašto biciklisti? Čak i Židovi prema sami sebi imaju predrasude. Tako da u mojoj šivi Rabin Ken Spiro je napravio čitav jedan elaborat ili priču, workshop, radionu o korijenima antisemitizma, zašto Židovi. Zove se Zašto Židovi, jako, jako je zanimljivo pročitati taj tekst. Drugi također, isto o Židovu koji je 30. godina u Njemačkoj čita sve moguće antisemitske novine, pa ga prijatelj pita kako mu čita to džubre od novina. Pa zašto ne, u pravu našim novinama mi kukamo, plaćemo, teško nam i jadni smo, ovdje smo krasni, divni, vladamo svijetom, bogati, lijepi. Židovi su optuživani za sve moguće predrasude. Zašto nas nisu optužili? Da smo glupi. Nikad. Imate vice o škrtima, o svima nikad da smo glupi. Ja ću ovdje večeras, kako ste vidjeli u najavi, probati objasniti jedan drugi pristup za najveće biblijsko pravilo ili pravilo Tore, Zeklav Gadol Betora, ljubi bliže svog kao samog sebe, da vidite jedan malo drugačiji pristup. Priča počinje, jedan Židov, negdje prvo stoljeće prije naše ere, jedan Židov želi konvertirati na židovstvo, tal mu donosi priču i dolazi dvojici najpoznatijih mudraca tog doba, Hilelu i Šamaju. Inače, Talmud je pun njih dvojice, priča i raznih reakcija na razne stvari, govori se o temperamentu, o njihovoj naravi i svemu, i plus toga pristup ljudima, Hilel je bio oštar i išao u krajnosti, drže se slova zakona, ono što se kaže kopijan plota, dok Hilel je bio puno otvoreniji i puno više volio ljudi i prilazio im je s druge strane. Kasnije je to nastala Bet Hilel i Bet Šamaj škola u židovstvu koja se razvijela u razne pravce. I sad dolazi i kaže mu poznato pitanje, poznatu stvar, konvertirat ću na židovstvo, ali da ako mi objašniš čitav judeizam ili čitavu Toru dok ja stojim na jednoj nozi. Ja neću ja stajati, niste, nećete, mora stajati ni vi, ovo nije nikakva praksa i sve skupa. Šamaj poludi, otjero ga, šta ti misliš, ti si lud, čitavu Toru dok ti objasnim da stojiš na jednoj nozi. Otišao je Hilelu, Hilel kaže nema problema. Samo jedna rečenica je, nemoj činiti drugima što ne želiš da drugi čine sebi. Sada ajde, i sve drugo su detalji, sada ajde i uči. Iz te priče vidimo zapravo da je židovstvo jedno cjeloživotno učenje koje se kreće, koje se radi. I kako sad razumije taj odgovor koji je Hilel objasnio, zar je, znamo da židovstvo ima jako puno propisa, 613 božjih zapovjedi, svih mogućih stvari, brojnih rabinskih, zar je to smisao svega? Inače, u sekularnoj literaturi i filozofiji to se zove srebrno pravilo. Zlatno pravilo je čini drugome što i drugi želiš da čini tebi. Na što je Bernard Shaw, malo cinik, rekao, a šta ako se ne slažete u ukusima, ako imate razne ukuse? Onda možda ipak bolje ovo drugo, nemoj činiti drugima ono što ne želiš da drugi rade tebi. Najpoznatija rečenica i najpoznatiji stih u Tori koji Talmud donosi nakon toga kad objašnjava tu priču je Rabi Akiva, najpoznatiji židovski rabin na kojem čitav današnji rabinski judeizam počiva. Živio je u drugom stoljeću naše ere. On je rekao da je najveće pravilo u Tori, se kaže vehavta leareha kamoha. Znači, voli bliže svog kao samog sebe. Par puta smo ispomenuli ovdje. I svi govorimo o tom zakonu zapravo, a jako malo ljudi se drži tog zakona. To je jedna druga velika predrasuda, ili ne znam kako bi nazvao. Ljudi uglavnom misle da je to citat samo iz Novog Zavjeta. I često kad imam nekakve skupove nežidovske ili kršćanske, kad to svi mi kažu, uvijek ostetoljubivi stari Bog starog zavjeta, zašto mi u Novom Zavjetu imamo voli bližnjeg svog kao samog sebe? Krivo, jer to je iz starog zavjeta, odnosno iz Tore, Levitski zakon, stihovi od 17 do 19. I tu se sad spominje mržnja. I stih 17 kaže, 19. poglavlje, nemoj mrziti brata svojega u srcu svom. Slobodno ga kritiziraj bližnjeg svog, nemoj trpiti grijeha na njemu. Ne budi osvetoljubiv, ne nosi sržbu na sinove naroda svojega, nego ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Ja sam Bog, ja sam gospodin Bog.
Znači, vidimo da se tu spominje i mržnja, imamo čitav splet stvari koje se tu dešavaju. I postavlja se osnovna stvar koju ljudi, rabini, uvijek postavljaju mudraci. Da li se ovdje radi osjećajme, kako nekome možemo narediti da voli nekoga? Ima neko ovdje, da mu sad kažem, voli nekoga pa će ga zavoliti. Mrzi nekoga, isto ga neće možda mrziti tek tako. Možda je najgora stvar, nije ni mržnja, nego indiferentnost. Imate jako puno viceva s Bosancima koji govore o tome, opet jedna predrasuda. Talmud, Jeruzalemski Talmud ne objašnjava čitavu ovu priču, voli bližnjeg svog kao samog sebe, nego donosi jednu jako čudnu priču. Kaže, mesar je rezao meso i desna ruka je zarezala lijevu. Da li će se lijeva ruka ozlijetiti desnoj? Znamo da neće. I Talmud opće niti ne objašnjava dalje to, nego kaže, ako razumijete zašto se lijeva ruka neće osvetiti desnoj, tada ćete razumjeti zašto je ljubi bližnje svog kao samog sebe, je zapravo ćete razumjeti bit toga i o čemu se tu radi. Sad ćemo samo malo analizirati da bi razumjeli o čemu se radi rečenicu voli bližnje svog kao samog sebe. Na engleskom se prevodi neighbor ili susjed, kod nas je bližnji, na hebrejskom je raha, što bi trebalo biti bližnji, zapravo sve okolo nas, ne samo židovi, nego i ne židovi, svi koji žive u zajednici. Inače, pomoć ide od blizine pa se ide prema dalje. Znači, ne pomažeš nekome daleko, nego svima oko sebe. Sad ćemo probati vidjeti kako je dalje to dobro prevedeno. Jedan od problema Tore i čitavog Starog Zavjeta je jako loši prevod na hrvatski. Svi znate poznato oko za oko, zub za zub. Je li tako? Šta implicira? Kopanje očiju. Pravi prevod je oko ispod oka ili oko umjesto oka. Radi se o novčanoj ošteti. Znači, i tako hrpa stvari. Vidit ćemo da li je rečenica ljubi bliže svog kao samog sebe pravilno prevedena ili malo drugačije znači. Ako sad tu rečenicu prevedemo natrag, ne kaže se voli drugu osobu, nego imamo ono lera eha, znači voli prema drugoj osobi. Znači dativ je nijako zativ et. Znači radi se o davanju, radi se kompletno o jednom drugom pristupu. Znači ne radi se da te neko zapovjedi osjećaj. Najveći židovski filozof Ramban Nahmanides, koji živi u 12. stoljeću, inače je platonista, zapravo slijedi Platonovu filozofiju, on je rekao da se ljudima apsolutno ne može narediti osjećaje. I on prolazi kroz taj prevod i kaže, vidite, se kaže prema, a ne da se kaže voli nekoga. Ali postoji jedan drugi filozof, poznati kabalista, učitelj, rabin, Moshe Chaim Luzzatto, 15. 16. stoljeću u Italiji, koji je rekao apsolutno da se može voliti drugu osobu, da se može narediti, da se može napraviti, sad govorimo o djelovanju akciji, da se zavoli druga osoba. I on kaže, idemo uzeti riječ ljubav. Žene imaju kozmetiku, imate ono ahava sa mrtvog mora, je tako? Riječ ahava znači ljubav. Korijen riječi je hav, davati. I sad Talmud postavlja pitanje, da li volim davati ljudima koje volim ili volim ljude kojima dajem? I rabini kažu desno, lijevo, ovo, ono, i na kraju zaključuju da davanje vodi u ljubav. I za kraj bih samo htio još kazati da ako već gledamo riječ predrasude, na kraju imamo riječ sud. Znači, nekoga sudimo na osnovu nekih stvari. Ko smo mi da sudimo ljudima općenito? Znamo se ko se može suditi i kako to ide. Suditi drugome ili razvijati mržnju i gnjev u sebi je slaviti idola u sebi. Postoje se, kao što smo rekli, samozaljubljenost i čovjek postaje idolopoklonik. Mojsije, nemojmo zaboraviti, Mojsije nije ušao u izabranu zemlju Izrael, jer u momentu se razgnjevio na narod koji ga nije slušao i ima ono mržnje, ovaj narod me stalno progoni, stalno me ganja, loše je pričao o njima. I onda mu je Bog rekao, umjesto da govori stijeni s kojoj bi protekla voda, on se izgubio, udario štapom jer je bio gnjevan, htio nekoga udariti, a nije mogao udariti čitav narod. I Bog je rekao, zbog toga nećeš ući u izabranu zemlju. Znači, čovjek, i Talmud kaže, kad čovjek mrzi drugoga, kad ga prosuđuje krivo, ono zapravo obožava sebe i o sebe pravi Boga. Da korijen antisemitizma, to možemo reći za cjelokupnu mržnju, je zapravo nedostatak identiteta.
I da bi se povratili to, čovjek mora raditi na svom identitetu, znat ko je i šta je. A ne reći, ja sam Luciano jer nisam Porfirije. Znači, radi da znam tko sam i šta sam. I onda nema potrebe da mrzim drugoga, nema potrebe da budem, da sam siguran u sebi, jer to je korijen. Voli bližnjeg svog kao samog sebe. Ako ne volim sebe, kako ću voliti bližnjeg svog? Budući da smo svi na neki način baštinici Abrahamovog poziva, doživljavam ovo kao neku vrstu Abrahamovog poziva nama predstavnicima vjerskih zajednica u Republici Hrvatskoj da iziđemo iz svoje sigurnosti, da se uputimo na put u nepoznato, a svaki susret ovog tipa je određeni put u nepoznato i da kroz dijalog pokušamo prije svega upoznati bolje jedni druge, a onda i ukloniti sve razloge za moguće predrasude koji mogu biti, a često jesu izvor mržnji. Ja bih u svom predavanju krenuo od jedne izjave, rečenice, koju sam slučajno našao u jednoj povijesnoj knjizi jednog autora koji je pisao hrvatsku povijest iz mađarske perspektive. To je gospodin Dinko Šokčević, pa je on na početku jednog poglavlja donio jedan citat svetog Ivana Pavla II. Kaže taj citat, a on objašnjava tu njegovu poziciju da iz mađarske pozicije piše hrvatsku povijest. Trebam naučiti čitati povijest drugih naroda tako da nas površnost i pristranost ne odvedu na stranputicu i da pokušamo shvatiti njihovo stajalište. Ako ćemo tim putem krenuti, uvidjet ćemo da ne griješi uvijek samo jedna strana. Evo, ja vjerujem da se u ovoj rečenici može pronaći odgovor na pitanje zašto se mrzimo. Pa mrzimo se, ako se to tako može reći, iako je meni ta riječ dosta teška i ne volim je upotrebljavati, zato bih radije rekao da se nedovoljno volimo, jer povijest drugih čitamo iz vlastite perspektive, a to znači često i površno i pristrano, i nismo spremni izići u pokušaju da bismo shvatili stajališta drugih i tako uvidjeli da u povijesti nisu griješili samo drugi, ali ovo možemo prenijeti na drugu razinu. Druge jednostavno ne vidimo onakve kakvi oni jesu ili onakve kakvi oni misle da jesu, nego o drugima stvaramo svoju sliku i onda to postaje, jer je ta slika često površna, pogrešna, razlog da druge ne volimo, da ih ne poštujemo ili da ih se, eto, također često se događa, bojimo. U ovom kontekstu bi se samo prisjetio jedne izjave hrvatskih biskupa uz obljetnicu završetka Drugog svjetskog rata. Su biskupi poslali jedno pismo u kojem je važna upravo u ovom kontekstu da pokušamo razmišljati iz pozicije drugih, jedna njihova, nekoliko njihovih rečenica. Tu su napisali da nije glavna tema pitanje o tome kako žaliti žrtve vlastitih zajednica i kako priznati krivnju druge zajednice. Mi smo, kažu oni, a tu onda nabrajaju tko to mi, po težim moralnim pitanjem. Kako žaliti žrtve svoje zajednice, kako žaliti žrtve druge zajednice i kako priznati krivnju vlastite zajednice. Evo, to je ono pitanje koje trebamo, kad se radi o povijesti imati u vidu. Ne samo gledati svoje perspektive, nego pokušati stvar vidjeti iz perspektive drugoga. U ovom kontekstu rekoh da mi je pomalo težak bio ovaj naslov. Prije svega i sam temeljni naslov zašto se mrzimo. Ja ne mislim da nekoga mrzim, zato mi je teško sad koristiti taj naslov, ali i ovaj drugi naslov koji govori o religijskim predrasudama kao poticaju za mržnju, ja mislim da je mogao se upotrijebiti neki drugi pridjev i uvijek bi predrasuda bila poticaj za mržnju. Dakle, nisu samo religijske predrasude poticaj za mržnju, nego su predrasude kao takve često ili gotovo uvijek poticaj za mržnju. Osobito mi je teško to spojati s religijama,
i zbog onog što je govorio mitropolit Porfirije kad je definirao Boga kao ljubav, pozivajući se na svetog Ivana, ako je Bog ljubav, a mi smo u službi Boga, kako onda uopće možemo biti oni koji će mrziti? Dakle, to je nešto što je potpuno suprotno. Dakle, ja bih rekao da su predrasude kao takve često razlog za mržnju, ali bih također rekao još nešto, da nisu jedino predrasude razlog za mržnju, da postoje i drugi razlozi za mržnju. Evo, mi smo ovdje pozvani od Centra za promicanje tolerancije i očuvanje sjećanja na holokaust. Rabin je govorio o predrasudama u odnosu na židovski narod koje su postale kroz povijesti za koje smo mi kršćani krivi i zbog kojih trebamo pitati oproštenje i uvijek se ponovno kajati i ispitivati na tim razlozima i predrasudama koje smo imali. Tu smo se sad čak malo i našalili na račun tih predrasuda koje, evo, rekao je rabin, i židovi imaju sami o sebi, ali za holokaust nisu krive predrasude. Drugi su razlozi, ideologija, rasizma kao takva koja nije počivala na predrasudama. Ono što su predrasude vjerojatno krive je to da mi kršćani nismo znali u toj situaciji se postaviti na pravi način, da smo se brinuli previše za svoju sigurnost, a nismo vidjeli brata koji je u potrebi jer smo imali određene predrasude o njemu. Pa su nas te predrasude spriječile da u tom konkretnom progonjenom čovjeku, samo zato što je židov, prepoznamo brata kojega je potrebno zaštititi. Evo, ja vjerujem da nisu, dakle, predrasude razlog za holokaust, ali da su vrlo vjerojatno razlog što se mi kršćani u vrijeme dok se odvijao holokaust nismo znali postaviti na pravi način. Kako, vraćam se na pitanje predrasuda, progovoriti o ovoj temi pozitivno, dakle, ne iz ove negativne perspektive, na način da, kao što su to ostalo moji sugovornici, osobito muftija i rabin, govoreći o školi i dolasku u školu gdje se razbijaju predrasude, odlasku u džamiju, odlasku u sinagogu, gdje se razbijaju predrasude, rekli, ja bih rekao da je upravo to način za razbijanje predrasuda, a onda i umanjivanje nekih potencijalnih mogućnosti za mržnju. No, kako najbolje možemo razbijati predrasude? Ja mislim da je odgovor u riječi dijalog. Ja ću se, kad je riječ o dijalogu, poslužiti jednim člankom profesora doktora znanosti Ivana Karlića, koji kaže da je temeljna pretpostavka novih oblika suživota u društvu kako je naše, a naše društvo je multietičko, multikulturalno i multireligijsko, da je glavni, dakle, pretpostavka za suživot dijalog. Dijalog koji ne smije imati za cilj pobjedu jedne strane odnosu na drugu, nego kojemu je cilj otvorenost drugome i uspostavljanje odnosa s tim drugim. Takav dijalog nužno uključuje poštovanje drugoga, poštovanje prema njegovom identitetu, prema onom, e tu se vraćamo na onu prvu misao od Ivana Pavla II, prema onom kako drugi sam sebe definira, ne onako kako sam ga ja definirao, nego onako kako on sam sebe definira, to moram poštivati ako želim iskreno ući u iskren dijalog. On kaže da postoje dvije napasti. Prva napast koja može omesti dijalog je da drugoga svedemo na sliku nas samih, bez da ga s poštovanjem saslušamo. Evo, mi smo sad večeras mogli ovdje naše tvorica razgovarati, a da nitko ne sluša onog drugog. Mi smo se očito slušali, zato se pozivamo na ono što su drugi govorili, to je znak da je ovo dijalog. I druga opasnost je uvjerenje da je drugi toliko drugčiji
da s nama nema ništa zajedničkog, da nas ništa ne povezuje, tako da je nemoguće uspostaviti odnose, međusobno se razumjeti ili suživjeti. Da bi izbjegao ovu opasnost, ja sam se zato pozvao na početku na Abrahama, koji je izvor svima nama i sve nas zajedno povezuje, iako naravno židovski narod na njega ima najveće pravo. Kad je riječ o dijalogu, onda ću samo spomenuti da je Drugi Vatikanski sabor napravio za kršćane veliki iskorak u smjeru dijaloga, a onda i smanjenju razloga za predrasude u deklaraciji Nostra Aetate, odnosu crkve prema nekršćanskim religijama. Evo, da je postao jedan takav dokument ranije, sigurno ne bi bilo toliko predrasuda koliko ih je bilo u povijesti. No, nažalost, to što je crkva promijenila svoje službene dokumente ne znači da među nama kršćanima, među katolicima nema i dalje predrasuda. Mi smo promijenili dokumente, ali ostali smo ljudi, a zato je potrebno onaj poziv s početka evanđelja ponavljati, poziv na obraćenje, trajno obraćenje. Kako to nije nešto što je zaživjelo, zato su i pape, ali i drugi, ali evo ja ću samo spomenuti pape, često isticali potrebu da se govori o toj problematici. Ja ću samo spomenuti jednu misao koja je, čini mi se, vrlo važna, povezuje nas s temom koju je na Međunarodnoj konferenciji za mir, koja se održala u sveučilištu Al-Zahar u Egiptu, rekao Papa Franjo. On je rekao, naglasio je, da svaki oblik mržnje u ime religije je utemeljen na idolopoklonstvu, na krivotvorenju Boga, i da je samo mir svet i nikakvo nasilje ne može učiniti se u ime Boga jer bi osprnulo njegovo ime. Mislim da je ova rečenica važna i da ona pokazuje zašto ja ne mogu povezati mržnju sa vjerama, sa religijama. Jednostavno nije spojivo, ali s predrasudama naravno da se može spojiti. Dakle, u ovom kontekstu bih želio, to će nas spojiti sa nečim što su već drugi govorili, spomenuti još na kraju također iz ovog članka profesora Karlića, u njemu spominje ga Jean-Louisa Turana, nedavno preminulo kardinala, koji je bio predsjednik Papinskog vijeća za međureligijski dijalog. On u sadašnjem susretu kultura i religija vidi providonosni znak vremena. No međutim, u tom providonosnom znaku vremena on pronalazi trostruki izazov. Evo, tu je ovo što je sad na kraju, prvi izazov je povezan s ovim što je na kraju govorio rabin. Prvi je, kaže on, izazov identiteta. Što uključuje taj izazov? Da sugovornici moraju najprije sebe dobro poznavati i smjestiti se unutar vlastite religije, da se ne prepoznaju u odnosu na drugoga pa kažu ja nisam on, nego da on, svatko od nas, zna što on jest. I zapravo problem predrasuda je, po mom mišljenju, to što mnogi naši vjernici, a i ove neki citati koje ste spomenuli, da ne znaju da je to iz Starog Zavjeta, pokazuju da zapravo, iako imamo vjeronauku u školi, sad ću ja malo kritički na vjeronauku, iako imamo vjeronauku u župama, zapravo nisu na pravi način upoznali to što oni jesu. I tu je problem. Dakle, prvi izazov da bi mi mogli stupiti u kvalitetan dijalog s drugim je znati tko sam to ja. Bez da ja znam tko sam ja, ne mogu ja stupiti u kvalitetan dijalog s drugim. Drugi izazov koji on spominje je izazov alteriteta. Kaže, onda je to izazov kojim se razlike prihvaćaju ne kao opasnost, nego kao izvor međusobnog obogaćivanja, poštujući pravo drugoga na njegovu različitost, gledajući u drugome obzor svog vlastitog ostvarenja. Kaže, u multikulturalnoj situaciji postaje primarno ne toliko ono što ja
opet se vraća na onu prvu misao. Znamo kulturi, religiji, običajima, iskustvima drugoga, nego što drugi govori o sebi, te način na koji reagira i odnosi se prema novoj životnoj situaciji. Dakle, važnost onog otići u sinagogu i upoznat drugoga u njegovom prostoru. Važnost otići u džamiju, upoznat ga u njegovom prostoru. Važnost doći u pravoslavnu crkvu i upoznati u tom prostoru, na kraju i važnost dolaska u katoličku crkvu i upoznavanje u tom prostoru. I treći izazov je, kojeg on spominje, izazov iskrenosti. To je izazov kojim sugovornici ne odustaju od svjedočenja vlastite vjere. Ja ne odričem se sebe, nego poštujem slobodu drugoga i dostojanstvo svake osobe. Ovaj dijalog, a to je izazov iskrenosti, ne dokida razlike koje postoje među nama. I dalje postoji čitav niz doktrinalnih i duhovnih elemenata koji jednostavno ne mogu biti spojeni. Mi ne možemo biti isti. Ne bi bilo ni dobro da budemo isti. Mi se moramo ulaziti u dijalog, pa čak i kritizira međusobno, evo možda će kasnije biti i takvih tonova, kojim ćemo iskreno reći jednim drugim ono što misle, a bez da to onda stvori onama i u nama nekakve zle osjećaje, nego čisto zbog tog da u iskrenosti komuniciramo ono što imamo i što jesmo. Nije jedini razlog i to što mi, pripadnici različitih religija, se mrzimo pred rasuda, nego su to ponekad i naše sklonosti da se ne znamo oprijeti različitim svjetovnim interesima, političkim interesima, da nas politika ponekad upregne u nekakva svoja kola i onda mi zbog svjetovnih stvari zapravo otiđemo od onog što mi jesmo i postanemo nešto drugo. U tom kontekstu bi se pozvao na papu Franju, njegov programski dokument, apostolsku pobudnicu Evangelii Gaudium. U njoj se također jako lijepo govori o dijalogu i dijalogu ekumenskom i dijalogu sa islamom i dijalogu sa židovima i dijalogu sa onima koji, dakle, nastavak, zapravo ovo je samo nastavak onog što je već započeo govoriti drugi Vatikanski sabor, ali činjenica da papa u sadašnjem programskom dokumentu govori o tome je znak da nam to i danas treba. Dakle, u tom dokumentu on kaže da trebamo reći ne duhovnoj svjetovnosti koja se skriva iza privida pobožnosti i sastoji u traženju slave ljudske i osobne dobrobiti, a koja bi, ako bi se uvukla u crkvu, imala neusporedivo razornije učinke od bilo koje svjetovnosti koja je jednostavno moralne naravi. Evo što je ponekad razlog zašto se mrzimo, što smo dozvolili svjetovnosti da nas zarobi, nismo znali reći ne. Zato što mi možemo govoriti ovo ili ono, ali je ipak najvažnije to što živimo. Pa evo, ako budemo živjeli iskreno ono što jesmo, ako budemo druge poštivali u onome što oni jesu, onda ćemo evanđelje ne samo propovijedati, kad je o nama kršćanima riječ, samo riječima, nego i životom, odnosno nećemo samo govoriti o Bogu koji je ljubav, nego ćemo tu ljubav svima pokazivati. Hvala lijepa.